počinjemo u srijedu ili utorak? Ovoga puta počinjemo u srijedu jer imamo aktualno prijepodne, pa sam tako dogovorio s predsjednikom vlade zbog njegovih obaveza, a inače ćemo raditi, to sam možda trebao reći u ovom prvom dijelu, kao što je bilo i najavljeno, od utorka do petka, od 9.30 do 19.30. Tako da će to biti sad neki stalni radni dan ili stalno radno vrijeme, a naravno u slučaju velikih rasprava će biti u pitanju proračun ili neki važni zakon i onda ćemo vjerojatno raditi i do večernjih sati kao što je to bio slučaj.